Zbog svega navedenog, Klub zastupnika Mosta neodgodivo traži odgovor na sljedeća pitanja. Prvo, je li Vlada Republike Hrvatske službeno tražila izmjenu postojećih ugovora s farmaceutskim kompanijama od kojih je nabavljala cjepiva? Drugo, je li Vlada Republike Hrvatske prihvatila ovakav jalovi kompromis kojim ćemo plaćati cjepivo koje nikada nećemo ni vidjeti, ili je među onim suverenim zemljama koje štite novac svojih građana? Treće, koliko Hrvatska još doza cjepiva očekuje? Četvrto, po kojoj cijeni i gdje će Hrvatska skladištiti pristigle doze cjepiva? Peto, koliko Hrvatsku košta uništavanje suvišnih doza cjepiva i skladištenje goleme količine medicinskog otpada, te gdje se ono odvija?